U subotu 17. i nedjelju 18. kolovoza sve srpske obitelji u potaji izvlače se iz Pakraca, a u kućama ostaju samo muškarci naoružani i s točnim rasporedom borbenog djelovanja. U noći od 18. na 19. kolovoza 1991. trajalo je natezanje oko policijske postaje u Pakracu. Pobunjeni Srbi tražili su predaju malobrojnih hrvatskih policajaca. Nakon odbijanja svih ultimatuma Srba, 19. kolovoza u 5 sati ujutro započeo je puščani i minobacački napad Srba na policijsku postaju i druge ključne objekte u gradu. Opkoljenoj policijskoj postaji priskočili su u pomoć malobrojni Hrvati koji su posjedovali nešto lakog oružja. Nakon neuspjelog zauzimanja policijske postaje, te pod vatrom policajaca i uz pomoć građana, Srbi su se povukli iz centra grada na istočne rubne dijelove Kalvariju, Vinograde i Gavrinicu. S tih položaja imali su vrlo dobar pregled te su minobacačima, snajperima i strojnicama tukli grad, a posebno policijsku postaju. Centar grada i policijsku postaju nisu uspjeli osvojiti. Specijalne jedinice MUP-a iz Bjelovara i Zagreba probile su obruč oko grada u večernjim satima 19. kolovoza. Uz jaku puščanu vatru ušli su u grad. Zaostali pobunjeni Srbi, skriveni u pojedinim privatnim kućama, pod okriljem noći pobjegli su iz grada na okolna brda, te u sela Gavrinicu, Japaku, Šeovicu, Kragu i Kusonje. Neki su u gradu pružali otpor, ali su bili brzo savladani. Hrvatski policajci nisu pucali po kućama, te nije bilo materijalne štete niti civilnih žrtava. Četnici su sa područja Šeovice i Japage otvarali minobacačku vatru te vatru s teškog i automatskog oružja. Strateški ciljevi bili su bolnica, zgrada općine i policijska uprava. Napad je odbijen kada je stiglo pojačanje antiterorističkih jedinica iz Bjelovara i Zagreba. Nakon minobacačkih borbi teroristi su potjerani iz Pakraca, a tijekom dana specijalne jedinice Ministarstva unutarnjih poslova čistile su teren. Pretpostavlja se da su gubici na strani terorista veliki. Policijske snage imaju 16 ranjenih, od kojih 6 teže. Kako su svi prilazi Pakracu bili blokirani, jučer smo se nakon nekoliko sati probili s antiterorističkim jedinicama Ministarstva unutarnjih poslova. Kreni, prati livadu gore. Dobre, stani. Noća su trajale minobacačke borbe, a na brisanom prostoru prihvaćena je borba prsa o prsa. Teroristi su sa područja Japage i Šeovice, nakon što su istjerani iz Pakraca, gađali Pakrac i pregrađe preko Pakru. Nakon višesatnih borbi, Pakrac je oslobođen. Sve važnije punktove drže snage Ministarstva unutarnjih poslova, što znači općinu, bolnicu i policijsku upravu. Ranjenici su evakuirani helikopterima. Put do i od Pakraca još uvijek nije siguran. Naša je televizijska ekipa za povratak izabrala vrtene puteve. Oni su helikopterima evakuirani u Zagreb. Daljnji put od ove točke prema Gavrinici je vrlo opasan radi srpskih snajpera. U gradu su se pojavila prva oštećenja od puščane paljbe i minobacačkih granata. Oko policijske stanice vođene su vrlo jake borbe. Kako je to granata?
Evo tu vam je zidu ta granata, udarila tamo je dolje izašla. Možete sad gledati. Iz kog pravca ste došli? Iz Kusana, ja?